Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Branitelji grada Kutine petu su godinu zaredom u sklopu Dana grada obilježili svoj dan. Naime, tijekom Domovinskog rata Kutinčani su bili prisutni na svim ratištima. Gotovo da nije bilo obitelji u Kutini iz koje barem jedan član nije bio u nekoj od vojnih ili policijskih postrojbi. A Kutina je, kao i njeni građani, na to jako ponosna. Kutina je obilježila dan svojih branitelja. Ja mislim da je to važno da imamo jedinstveni dan branitelja ako znamo što Kutina znači za Domovinski rat. A to su žrtve, evo imali smo sada za blagdan svih sveti, paljenje svijeća na grobovima naših poginulih branitelja i oni koji su preminuli od posljedica rata, to su 33 groba na glavnom groblju u gradu Kutini. Ako znamo da smo na stečak u Trokut Novska isto napisali na onaj stečak 20 imena naših branitelja koji su dali živote na zapadnoslavonskom ratištu. To je evo veliki doprinos Kutine, znači mladi u 90. godinama na svim ratištima u Republici Hrvatskoj. Ovogodišnji dan branitelja Kutine počeo je polaganjem vijenca i paljenjem svijeća ispred centralnog križa s krunicom za sve poginule i preminule branitelje. Molitvu je tom prigodom predvodio kutinski župnik velečasni Mato Draganović. Uz kutinske branitelje na njihov je dan bio i brigadni general Rudi Stipčić, čovjek koji je u ratnim vremenima zapovijedao operativnom grupom Posavina. Upravo je on uz dan branitelja grada Kutine u Pučkom učilištu održao promociju svoje knjige Zagrebački korpus Zbora narodne garde. Knjiga je napisana kako bi objasnila borbena djelovanja treće operativne zone, odnosno Zagrebačkog korpusa Zbora narodne garde od 13. kolovoza 1991. godine na prostoru Posavine, Banovine, Korduna i Zagrebačke Posavine. Ta knjiga je napinjena za široku javnost, ali i za povijest, da se ne zaboravi. Iako Kutina nije bilo mjesto direktnih ratnih zbivanja, njen doprinos u obrani Hrvatske bio je iznimno velik. Obrana Kutinčana ne samo na području zapadne Slavonije kreće i do obala Dunava, znači gdje pripadnici i HOS-a, a i pripadnici prve gardijske brigade kao s područja grada Kutine sudjeluju u obrani Vukovara. Zatim imamo pripadnika koji su bili na području Gospića do skroz do Dubrovnika, gdje smo isto dali kao i na području Banovine žrtve. S područja grada Kutine, znači imamo preko 60 hrvatskih branitelja koji su obrane suvereniteta Republike Hrvatske dali svoj život. Kako se zbivanja iz tih ratnih godina nikada ne bi zaboravila, a posebno kako bi o njima iz prve ruke doznali sami mladi, promociji knjige Rudija Stipčića nazočili su i učenici 8. razreda kutinskih osnovnih škola. Dan branitelja Kutine završio je dočekom maratonaca Sisačko-moslavačke županije Heroji ne umiru u parku 56. samostalne bojne. Sveučilište u Zagrebu nastavilo je proslavu 350. obljetnice i to na najbolji način, dodjelom priznanja profesorima i studentima. Na svečanosti je rektor dodijelio 26 počasnih zvanja i titula profesor emeritus umirovljenim profesorima Sveučilišta u Zagrebu. Nagrade Fran Bošnjaković i Andrija Mohorovičić za 2019. te posebna priznanja studentima i suradnicima sveučilišta. A svatko od njih ima svoju posebnu znanstvenu i istraživačku priču te projekte koji su prepoznati i izvan hrvatskih granica. Sveučilište u Zagrebu nastavilo je s obilježavanjem svojih 350 godina. U ranim i kišnim jutarnjim satima izaslanstvo predvođeno rektorom i prorektorima na groblju Mirogoj položilo je vijence i odalo počast preminulim profesorima i studentima Sveučilišta u Zagrebu. A zatim je u auli sveučilišta započela prava svečanost. Mi imamo i nagradu Fran Bošnjaković Sveučilišta u Zagrebu za tehničko područje. Tu su vrlo ugledni profesori. A isto tako i nagradu Andrija Mohorovičić, gdje su uglavnom iz prirodoslovno-matematičkog područja, odnosno sa prirodnih znanosti, isto imamo vrhunske profesore. A onda imamo i posebna priznanja rektora, dakle kao institucije, u kojoj smo dali našim studentima
koji su se istaknuli. Pa onda moram naglasiti, između njih je recimo Iva Primorac koji je osvojila nagradu, međunarodnu nagradu za logo Hrvatske za predsjedanje Europskoj uniji. A riječ je o iznimnoj studentici na čijem projektu sada radi više od 20 suradnika koji rade na promotivnim materijalima i web dizajnu. Njen vizualni identitet koji je dobio posebno priznanje bit će korišten od 1. siječnja do kraja lipnja sljedeće godine za vrijeme predsjedanja Hrvatske Europskom unijom. Rad se zove tipografska šahovnica i on je sastavljen od slova i brojki, odnosno kratice EU i HR i godine 2020. koje kompozicijski čine, to jest izgledaju kao kvadratići. Također smo to sve ukomponirali bojama gdje plava predstavlja Europsku uniju, a crvena Hrvatsku. Sveučilište ima puno misija, jedna od njih je i vrhunsko obrazovanje. Na mnogim rang listama smo među 300 najboljih, dakle šangajskoj, pa onda lajdenskoj listi po kvaliteti poučavanja, ali i ukupno. Ali recimo na Timesovoj listi smo po zapošljivosti naših mladih ljudi, dakle alumni employability na engleskom, dakle bitan faktor, smo među 300 najboljih na svijetu. To znači da naši završeni mladi stručnjaci, studenti bivši, odmah nalaze posao i da su dobrodošli i traženi. A to potvrđuje Metalurški fakultet i njegovi studenti kojih na Zavodu za zapošljavanje gotovo da i nema. Metalurški fakultet doista je svjedoči ono što rektor uvijek naglašava. Naši studenti su zaposleni, ali odmah. Oni se ne stignu niti prijaviti na Zavod za zapošljavanje. Velika je potražnja za našim znanjima, vještinama i kompetencijama. Razlog tome je naravno što metaloprerađivačka industrija u Hrvatskoj čini preko 15% industrijske proizvodnje. To je ipak značajan postotak i moram priznati da u stvari nam demografske promjene ne idu na ruku kao i većini sastavnica, ne samo našeg javnog sveučilišta, nego i ostalih sveučilišta. Dakle, naši studenti su naš potencijal i svakako bi bilo bolje da ih je više i da ostanu u Republici Hrvatskoj. Dobrovoljno vatrogasno društvo Privić od ove nedjelje bogatije je za 2 vatrogasna vozila, a time su bitno poboljšali i mogućnost svog protupožarnog djelovanja. Nabavu navalnog vozila omogućila je općina Krašić, a kombi vozilo za prijevozne intervencije i za druge potrebe vatrogasne zajednice općina i Zagrebačka županija. Dobrovoljno vatrogasno društvo Privić iduće godine obilježava 100. obljetnicu svojega postojanja. Njegovih 40 stalnih operativnih vatrogasaca i još 60 podupirućih, tu će veliku obljetnicu dočekati s još 2 vatrogasna vozila koja je blagoslovio privički župnik Stjepan Dijaneš. Nabavu su omogućili općina Krašić, te njezina i vatrogasna zajednica Zagrebačke županije. Uz pomoć naše općine Zagrebačke županije, vatrogasne zajednice Zagrebačke županije, uspjeli smo ipak, s obzirom da imamo i dobar dio mladog članstva, uspjeli smo ipak evo nabaviti ovdje vozila ova koja se danas ovdje napravljen blagoslov. Znači da za bolje, za brže djelovanje intervencije, a i za kvalitetnije obučavanje mlađih naraštaja koji dolaze. Evo, znači tu je sad navalno vozilo Mercedes Atego i kombi vozilo da imamo za prijevoz. Općina Krašić osim obveznog izdvajanja za vatrogastvo i vlastitim proračunskim sredstvima pomaže opremanje svojih DVD-a. Ovo ovdje danas čemu svjedočimo, blagoslovu vozila, novijeg navalnog vozila kamiona za DVD Privić i kombi vozila također. Tu smo jako puno, bi rekao, se zauzeli, izdvojili smo značajna financijska sredstva, kapitalnu potporu u iznosu od 170.000 kuna kako bi se ovo vozilo lakše i brže nabavilo, a sve je u cilju toga da budu bolje opremljeni, da budu, evo, ima dosta mladih i članova ovdje koji vole vatrogastvo, da imaju na čemu vježba, trenirati i da imaju, evo, za iduću godinu kad se ovdje u Pribiću očekuje velika proslava, 100. jubilej DVD-a Pribić, znači puno stoljeće kako je DVD Privić osnovan, da imaju, evo, kako to i priliči, kvalitetnu, dobru opremu. Osim gašenja požara, vatrogasci danas imaju sve više posla u otklanjanju posljedica nevremena, elementarnih nepogoda. Zadnjih godina vam najviše ima intervencija, više, znači, ovih intervencija vezanih uz
prirodne ove nepogode. To su poplave, znači pad drveća i tako, jel, tu najviše zadnjih vremena imamo intervencija. Za svoju 100. obljetnicu DVD Pribić uređivat će temeljito vatrogasni dom te nadograđivati vatrogasna spremišta s garažama za ova nova vozila. Velika Gorica nedavno je dobila kartu ZID i to drugi najveći u Hrvatskoj, a počela je i izmjera katastarskih općina. U godini koja je pred nama, grad će obnoviti putem brojnih projekata, od kojih su najznačajniji izgradnja kanalizacijske mreže, pročistač otpadnih voda, ali i brojni drugi. Velika Gorica grad je u koji se konstantno ulaže. Tijekom ljeta obnovljene su najfrekventnije prometnice, zimus je odrađen veći zahvat na obnovi gradskog groblja, a u godini koja slijedi očekuje se još veći broj projekata. Možemo reći da u vremenima koja su pred nama, dakle više od 500 milijuna kuna će biti na raspolaganju našim sugrađanima za poboljšanje kvalitete života i za razvoj u našoj Velikoj Gorici. Trenutno ono što će obilježiti ovu godinu, to je najveća investicija financirana iz europskih fondova, investicija koja je također negdje oko 500 milijuna kuna, to je dugo očekivani početak izgradnje kanalizacijske mreže koji će trajati istina nekoliko godina, ali koji će zapravo dati jednu sasvim novu fizionomiju našega kraja. Posebice okolnog kraja Velike Gorice gdje će biti izgrađena kanalizacijska mreža, istaknuo je Barišić. A taj dio grada očekuje izgradnju novih prometnica. Uskoro će grad raspisati i natječaj za pročistač otpadnih voda. To je negdje oko 20 milijuna eura ukupno ove vrijednosti izgradnje i time ćemo zapravo završiti jednu vrlo bitnu fazu razvoja našega grada. No ulaže se i u gospodarstvo te visoko školstvo. Grad je postao 100%-tni vlasnik veleučilišta u Velikoj Gorici uz brigu za najstarije u ravnoteži sa ekologijom. Otprilike smo sa onim razvojnim projektima koje imamo na stolu, dakle, dinamizirali 2019. i tako ulazimo, dakle, u godine koje su pred nama. Tako da, ukupno gledajući, Velika Gorica sasvim sigurno ne zaostaje, to se vidi i po brizi za svaku dob, za svakog našeg sugrađanina. A kako bi grad dobio i nove stanovnike, pojačala se stanogradnja, jer doseljavanje novih Velikogoričana sve je izraženije, istaknuo je gradonačelnik. U zagrebačkom naselju Buzin neprestano se radi na novim projektima. Predsjednik vijeća mjesnog odbora Mario Krančina pohvalio nam se novim projektom, a riječ je o uređenju prometnice koje se križa s prugom. Zbog velikih gužvi i dugih čekanja došlo je vrijeme da se vozačima na tom dijelu grada olakša prometovanje. Stoga su pokrenuli s gradom Zagrebom projekt i nadaju se kako će uskoro ugledati svjetlo dana. Zagrebačko naselje Buzin neprestano radi na novim projektima i infrastrukturama, a sve to za bolji i ugodniji život stanovnika. Predsjednik vijeća mjesnog odbora Buzin otkrio nam je kako je ponosan što građani odabiru Buzin kao lokaciju za život ili posao. Kao mjesni odbor smo ponosni na naš razvoj u smislu zadnjih 10 godina gdje je naselje Buzin stasalo i razvilo se iz jednog prigradskog ruralnog naselja, jedno urbano prigradsko naselje. Napredovali smo u svim segmentima osim komunalno infrastrukturnim, imali smo izazov i ukalupiti poslovnu zonu u jednu vizuru naselja pitomog turopoljskog prigradskog, gdje smo s time zajedno s gradskim nadležnim razinama, senior razinama, naselje kao takvo sačuvali vizuru i autohtonost tog prigradskog mjesta u sklopu kojega je poslovna zona. Kako se Bužin širi iz godine u godinu, tako i promet sve više raste. S tim prometom smo sada u problemu jer imamo, presječeni smo kao mjesto sa avenijom Večislava Holjevca, znači duple trake u smjeru Velike Gorice i grada Zagreba i nažalost u istoj ravni nam je pruga. Događa nam se da ovaj južni dio naselja na kojem se sada nalazimo ima hendikep u smislu da je malo prometno usko grlo gdje pogotovo kad su jutarnje i popodnevne smjene odlazaka i dolazaka radnika na posao i ljudi koji se vraćaju kućama sa svojih poslova, nam se ovdje pravi prometni čepovi. Napomenuje kako trenutno rade na projektu koji će smanjiti prometne gužve. U dogovoru i razgovoru s gradom Zagrebom, zapravo tu su u biti tri razine unutra uključeni u tu našu priču, znači imamo prigradsku željeznicu, imamo županijske ceste, imamo grad Zagreb, zagrebačke ceste, imamo teritorij vodoopskrbe i odvodnje gdje moramo napraviti i u pripremi smo sa izradom prometno-tehničkog rješenja kojega je naručitelj grad Zagreb, gdje na licu mjesta imamo dreniranje i bolji protok kroz križanje
i gdje imamo kroz taj projekt sigurnost i građana i dionika u prometu. Ključno pitanje je kada bi građani mogli očekivati kraj ovog projekta. Idejno tehničko rješenje je gotovo. Jedan dio posla se već i odradio u ovom dijelu u kojem je ulica Mladosti sa prvim odvojkom i sada očekujemo u okvirima jedinica mogućnosti i vremena da se zaokruži sve skupa. Jer moramo ući sa jednim dijelom projekta u aveniju Venčeslava Holjevca i u sprugu moramo zaostajnu traku širiti. To je složena priča, u nju ima u tom koridoru i komunalne infrastrukture i svega i mora biti cjelokupno i sveobuhvatno organizirana i napravljena. Tako da ne mogu baš sad reći termin točno u mjesecu, u dan, ali smo na dobrom putu da to bude uskoro. Upravo završetak prometnice u Buzinu, koja se križa s vlakom, rasteretit će promet i olakšati stanovnicima odlazak i dolazak do željene destinacije. Tradicija i prepoznatljivost zagrebačkih obrtnika predstavljeni su na ovogodišnjoj 84. reviji Zlatna igla, na kojoj su zajedno sudjelovali dizajneri, postolari, kozmetičari i frizeri, a sve pod pokroviteljstvom Grada Zagreba, Zagrebačke turističke zajednice i Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Prva Zlatna igla održana je 1935. godine u Parizu, a od tada ova obrtnička revija, koja predstavlja timski rad svih sekcija Udruženja obrtnika Grada Zagreba, održava se u Zagrebu. Velika je ova stvar za obrtnike Grada Zagreba. Po 84. put, znači naši djedovi ili pradjede su krenuli ovu priču, mi smo danas ovdje, nadam se da će se tradicija nastaviti, da će naši unici doživjeti 100-150. Zlatnu iglu i ovo je prilika da prezentiramo ne samo naš kreator, nego obrtništvo u cjelini. Kupovinom hrvatskih proizvoda, odnosno prepoznajući kvalitetu, tradiciju, vrijednost uradaka naših obrtnika koji su stoljetno pokazivali svoj talent, kreaciju koji je njihov dar, ali ono što su poklonili svima nama, to je dar svima nama, jedni kvalitetni, prepoznatljivi proizvodi koji, idući uz suvremene trendove, kako tržišne, tako tehnološke i dizajnerske, uvijek vode računa da zadrže onaj naš jedinstven, prepoznatljivi i konkurentan zagrebački štih. Na dolazeće trendove u modi, frizurama i šminkanju predstavili su hrvatski modni obrtnici, frizeri i kozmetičari, postolari te učenici i profesori Srednje škole za modu i dizajn koji su ove godine sudjelovali po prvi puta. Uklopili smo se ovaj dio sa frizerima jer nam je tema zanimljiva, znači prozor u budućnosti, ovo je otprilike naše viđenje budućnosti. Znači modeli su jednostavni koji su učenici mogli lako izvesti. Sudjelovali su učenici svih razreda od 1. do 4. razreda. Izabrali smo i napravili male timove sa profesorima koji su radili po 5-6 učenika i jedan profesor. Na taj način završili 8 modela koje nam je bio zadatak u stvari za Zlatnu iglu. Doređeni tekstilni i pleteni materijali, svečane duge haljine i vinčanice, kolekcije namijenjene muškarcima, ali i prekrasne frizure i make-up dokazuju zajedništvo i kvalitetu u stvaranju hrvatskog obrtništva. Lovačka udruga Fazan iz Krašića od svog utemeljenja 1938. godine kao prioritet u svom radu ima zaštitu i uzgoj divljači i na taj način djeluju u skladu s preobraćenjem Svetog Huberta, nastalim kada je ugledao u lovu jelena s raspelom između rogova. U povodu blagdana ovog nebeskog zaštitnika u Krašičkoj župnoj crkvi lovci su nazočili svetoj misi koju je predvodio velečasni Ivan Vučak. U lovačkoj udrugi Fazan Krašić su lovci uglavnom iz doline Kardinala, Krašićkog područja, ali i iz drugih krajeva. Njihovo je tradicionalno okupljanje na blagdan Svetoga Huberta, nebeskog zaštitnika svih lovaca i tada hodočaste na misu u povorci uz nošenje svoje zastave. Misnoslavlje predvodio je i propovjedao krašički župnik velečasni Ivan Vučak. Želim pozdraviti naše drage lovce koji pripadaju ovdje lovačkom društvu u Krašiću. Zahvaljujem što su ovako lijepo, svečano obučeni u svoje odore kako bi na taj izvanjski način pokazali da poštujemo i slavimo dobroga Boga. A danas slavimo posebno njihovog zaštitnika, Svetoga Huberta, koji na čudesan način krenuo jednog dana u lov, u šumu, i kaže da je vidio jelena i taman da ga je htio odstrijeliti, između njegovih rogova pojavio se križ.
i tako je promijenio svoj život. Danas je Sveti Hubert, znači zaštitnik svih lovaca u cijelom Hrvatskoj i u cijelom svijetu i prema tome osjećamo se i radosno i ponosno da nam je župnik evo danas na nedjeljnu misu. U velikom broju su bili tu i naši lovci dosta i dosta mještana podržavaju znači naše ovo i zadovoljan sam jednostavno sa svime to. Brojimo 42 člana. Bilo bi dobro da nas ima nešto malo više i mlađih, ali eto, bude vjerojatno se i svijest probudila u tim mlađim naraštajima da se budu priključili nama lovcima. Lovačko društvo Fazan Krašić raspolaže lovištem površine 6314 hektara. To lovište je stvarno prekrasno, rekli bi Bogom danom. Znači, ovaj ravničarski dio nam je, imamo fazana, imamo zeca, srne ima dovoljno, divlje svinje ima čak malo i previše, mještani se malo bune, rade velike štete, ali eto, jelena se na sen divlja čisto počela spuštati dosta sa gornje ovih žumberačkih krajeva, tako da veli mogu reći da imamo jedno od ljepših lovišta u našoj Republici Hrvatskoj. U lovištima Krašićanaca pojavljuje se i rijetka divljač za ovo područje između Stare Karlovačke i Žumberka. U prolazu nam se pojavljuje medvjed, čak nas viđali smo, znači u jedno vrijeme u godini se pojavljuje čak i divokoza, gore onaj baš dio u Slapnici. I dabar nam se eto naselio ili su nam ga naselili pa stvara ljudima dosta velike probleme, vodotok je zakrčio i ljudima poplavio njive i polja. Uz raznolikost terena i dovoljno hrane koju osiguravaju i lovci ozimnim usjevima i prihranom, divljač u Krašićkom lovištu ima idealne uvjete za život. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.